I pozdrav ljudi, smo s kanala Gaming.gt. Ljudi, danas istražujemo napuštena mesta sa mojim tatitom. Da, ljudi. I hajmo da počnemo. Znači, ovaj ljudi bio je restoran Jugovi i sad ćemo da istražujemo te restorane. Da vidite, znači vidite, im da se vidi to. Evo ga. Znači vidite ovaj napušten. Vidite, znači ovaj napušten restoran. I sad moramo samo da se proučimo i istražujemo. Evo ga. Znači, vidite, taj restoran se ovdje nalazi. Znači napušten je. Ima prolaz da ulaz. Vidite, ovdje je bila bašta. A sad više nije ni bašta, nije ni ništa. Vidite, znači ovaj dao je ovdje napušten. Pada se, kako se vidi. Pa. Evo, znači. Sad se ovdje verovatno bilo složilo. Sad se vidite ovdje se ljudi nešto, verovatno nešto bilo. Evo, znači sad ćete da vidite ovdje. To je nekad bilo izlaz iz bašta. Nemoj gore da se penješ. Ovdje gore je bio znači neki ulaz. U restoran gore nekad. Sad vam pokažem ovdje ovaj deo. Samo se ne skarkamo ovdje. Nemoj gore, gdje ćeš? Tu slika odatle, vidi se odatle. Vidite, ovdje je bila terasa. Ajde bazen da snimiš kako je bazen. I sad ćete vi da vidite bazen, kako je snimljen. Evo vidite, posle 100 godina. Vidite da je sve ovdje oronulo, propalo. I izvinite ljudi što nisam, znači nešto nisam mogao da snimam, pa ne znam ja zašto. Snimaj tamo, sad držiš scenu. Da vam pokažem, znači ovdje sve bio tu, taj da. Evo ti snimaj bazen odavde. Sad ćete da vidite ovdje jedno. I gdje je bazen? Pa vidiš koliki je bazen. Gledajte ovdje, je on napušten bazen? Napušten, svi kako korovi zrašta tamo gdje su klupe. I vidite i ovdje jedan napušteni bazen. Evo da ću ja vidjeti i taj bazen, vidite kako je. Napušten, pa mogu ja jednom da se kupam, to je mi je dozvoljeno da uđem. Šalim se njih. Možda što ne možeš, tu smo se kupali u Milu, Ali on taj je napušten zbog onu kao uragana. Ja vam pokažem ovdje. Vidite. Ajmo doći. Evo čokoladu. Vidite, vidite i donji deo. Sad gledaj gdje hodaš, ne znam što ne... Tata, što je stvarno bazen napušten? Ajde. Ajde uvijek, ovo stepenice po stepenice, ne tako. Ja vidiš ovdje se napušteno. Vidite. Viš kako se otio korak tamo na prozoru. Vidite to sve. Tu su predradili tušak, sad vraći. Vidiš kako trava sve. Kad ljudi verujem da smo istražili sve, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nije šalim se.
Vidite, ovdje je bio WC, jer i oni teniski klub napušten. Nije. Ima još nešto? Ja vam napuštam, viš kako korov zarasta, Nije, ćemo sve kraj dobiđamo. napušteno. Hej. Hej. Vidiš. Jel to to? Šta je to ovo? Pa, to ljudi što se tiče ovog klipa, nas se svidio, hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!